Ha, upravo tako počinje model naziva slušalica iz JVC-a. Dakle, ovo je novi model koji ima oznaku H A7T2. Možda nešto komplicirano zvuči, ali to nije niti bitno, jer ove tu slušalice se mogu koristiti točno 24 sata, čak i ako vam u pozadini zvoni telefon, dakle možete ga prekinuti, na taj način ćete vjerojatno produžiti trajanje samih baterija. Slušalice su smještene u ovoj tu lijepoj kutiji. Radi se dakle o TWS standardu. Slušalice omogućuju inače korištenje nakon samo 15 minuta, čak 85 minuta trajanja. Dakle, nakon 15 minuta što se slušalice pune unutar same kutijice, dobit ćemo gotovo sat i pol korištenja, što je dovoljno za napraviti jednu šetnju sa psom, nešto malo dužu, doći kući, odslušati nekakve pjesme, nekoga nazvati, a JVC slušalice će nakon toga se nastaviti puniti u kutijici i potrajaće, rekli smo, cijelih jedan dan. U JVC slušalice ugrađena je i kontrola pozadinske buke, dakle ukoliko se ja sad nalazim u nekom kolodvoru i ukoliko s nekim razgovaram, u tom slučaju će me slušatelj druge strane puno bolje čuti. Isproba se inače slušalice i za gledanje filmova, za slušanje, za telefonske razgovore, za slušanje glazbe i mogu reći da se radi o interesantnom modelu, višestruko iskoristivom, dakle poslužit će mi zaista u bilo kojoj situaciji. I stoga ovakve slušalice treba nositi non stop sa sobom, nemojte nigdje kretati bez njih, niti na spavanje, niti u šetnju, niti na posao, jer će na taj način omogućiti ugodno slušanje glazbe na poslu uz koje nećete nikom drugom smetati. Preporučeno je da se slušalice pojačaju maksimalno 70%, iznad toga će vam vjerojatno početi možda i smetati, a na taj način ćemo utjecati i na kontrolu glasnoće samog trajanja, odnosno kontrolu koliko nam može potrajati jedno punjenje s jednim baterijama, tako da svakako kontrolirajte jakost zvuka, a na taj način ćete i štititi svoje zdravlje.